Iza mladosti iz Jakačine Male najuspješnija je sezona u 21-godišnjoj povijesti kluba. Osvojili su naslov prvaka u drugoj županijskoj ligi skupini C i time plasman u prvu županijsku ligu u kojoj zbog više razloga neće igrati, no to ne umanjuje ovaj uspjeh. Jako puno je tu subjektivnih i objektivnih razloga zašto ne i sam sam bio za to da se ne ide u viši rang jer ne možemo ispoštivati ni onaj minimum koji je potrebit i sada ići recimo u Okučan ili u Gundince na gostovanja i to su dodatni troškovi za klub koji i onako smo natezali sa svih strana i mali i nikak, jel? Tako da i nemamo ni tu djecu i sve skupa. Mislim da nam je bitno ovaj pehar koji je tu parkiran, da smo njega dovukli ovdje u Jakačinu, a sad igrat u višem rangu, ajmo reći da je realnost da to možda u ovom trenutku nije za Jakačinu. Da u tu sezonu pričali smo već o tome, nismo ušli sa nikakvim imperativom, u nekom početku neke stvari su nam se posložile, izgurali smo to do kraja, da kažem bez greške, osvojili to prvo mjesto, naravno tu su se onda počele potezati priče o tom rangu više. Na kraju ne mogu reći da nismo htjeli probati i bio bi interes kluba nešto probati u tom većem rangu, pa kako god bilo jasno nam je svima što znači ta jedinstvena prva županijska. To ne znači da iduća sezona neće biti izazovna. Znači sad od iduće sezone ova naša druga liga također će biti jaka liga, puno više klubova, puno klubova iz te prve koje već imaju utakmice u nogama u prvoj županijskoj, tako da će to nama biti ne da kažem problem, nego veći ovaj rivalitet i puno jačih utakmica će biti nego što je to bilo sad u ovoj sezoni. Prvo ime u prošloj sezoni bio je Rafael Paun, koji će ove jeseni igrati za Pocrkavlje. Sami znate da i prije završetka sezone sjevale su ponude sa svih strana, tako da evo nismo tu ni htjeli praviti probleme, niti Rafaelu koji je odradio kod nas jednu izvrsnu sezonu, dogovorio je da će suradnju nastaviti, u biti započeti novu suradnju u Pocrkavlju. Tako da evo, kažem, nije nam drago zbog toga, zbog naše ekipe, ali evo ako je on prepoznao da će moći u toj sredini napraviti nešto više, nismo mi tu da mu sudimo. No ono što mladost nudi svojim igračima je zajedništvo i odlična atmosfera u klubu. Ekipa je bila jedinstvena, svi smo stvarno bili od prvog do zadnjeg jedan za drugog i gurali smo svi jedni druge i nije bilo nekih stvari da je neko krivio. Svi smo stvarno bili jedinstveni u toj pobjedi i bodrili smo jedni druge bez obzira na rezultat. U novu sezonu ulaze s planom za rad mlađih kategorija potrebnih za ulazak u viši rang i ponavljanje povijesnog uspjeha.